Koji je izumitelj prve praktične električne žarulje? Thomas Edison. U kojoj se državi nalazi najviši vrh svijeta, Mount Everest? Nepal. Koji je plavi kamen sličan dijamantu, poznat po svojoj rijetkosti? Safir. Koji je fenomen poznat kao zvijezdani sat, koji se koristi za određivanje točne geografske dužine na moru? Kronometar. Koji je element na periodnom sustavu poznat kao kralj metala zbog svoje izvanredne otpornosti na koroziju i plemenitosti? Platina.